U Zaprešiću i u prostorijama Tekvando kluba Zaprešić održano predstavljanje projekta Tekvando za sve, kojim je Zaprešićki klub uspješno povukao 120 tisuća eura europskog novca. O samom projektu je nešto više kazao predsjednik Tekvando kluba Zaprešić Viktor Romančuk. Tekvando klub Zaprešić kao nositelj ovog EU projekta, velikog projekta, je u prošloj godini također sa naša dva partnera, znači Rumunjskom tekvando federacijom i športnim društvom Red Power iz Maribora, odradio mali europski projekat. Evo, u toj suradnji sa inicijativom za održivi rast uspjeli smo ostvariti jedan veliki grant agreement u vrijednosti 120 tisuća eura, ili kako bi rekli, još uvijek je kuna hrvatska valuta, 900 i nešto tisuća kuna. Dakle, projekat koji traje 16 mjeseci i smisao tog projekta je da se u bavljenje tjelesnom aktivnošću uključi što veći broj ljudi, pogotovo s lošijeg socijalnog statusa, a posebice naglasak na žene, na djevojke. Tako da sukladno europskoj inicijativi Europske unije da se poveća tjelesna aktivnost svih njezinih članova, obzirom da je to prepoznato kao jedan od velikih problema Europske unije. Eto, mi podržavamo i uspješno smo ostvarili taj projekat i ja se nadam da ćemo uspjeti u sportsku aktivnost, u tjelesnu aktivnost putem tekvandoa uključiti što veći broj mladih ljudi koji se nisu bavili sportskom aktivnošću, posebno djevojaka, žena. Predstavljanju projekta Tekvando za sve bio je nazočan i predsjednik Hrvatskog tekvando saveza Anto Nobilo. Ja sam zaista oduševljen što je jedan tekvando klub krenuo ovako snažno u europske fondove. Naime, i mi u Hrvatskom tekvando savezu smo pripremamo se krenuti tim putem. Tako da su nam ova iskustva naših klubova koji su malo napredniji od nas i koji su krenuli prvi jako atraktivno. Mislim da je to velika šansa za sport. Ovaj vrijedan projekt pohvalio je predsjednik gradskog vijeća grada Zaprešića Matija Teor. Projekt vrijedan 120 tisuća eura stvarno nije mala stvar za sport u Hrvatskoj općenito, a kamoli za zaprešićki sport. Ponosan sam što u Zaprešiću klubovi pokazuju intenciju za sudjelovanjem u ovakvim projektima. Ponosan sam što imamo dovoljno znanja i iskustva u sportskim djelatnicima koji su sposobni provesti ovakav jedan zahtjevan projekt financiran od strane Europske unije. I kao što sam već i rekao ovdje ranije, ovo je put za kompletan sport Republike Hrvatske, skupiti glave na jedno mjesto, pronaći partnere u inozemstvu i pronaći načine i modele financiranja iz fondova Europske unije. Ovdje stvarno postoji poprilično prostora za napredak i nadam se da će se i ostali zaprešićki klubovi uključiti i u budućnosti sudjelovati u ovakvim ili sličnim projektima, jer ovo daje jednu dodatnu dimenziju sportu. Posebno sam ponosan na to što se uključuju socijalno osjetljive skupine, što se ovdje uključuju žene i smatram da i ovaj projekt je jedna stvarno velika stvar za razvoj svekolikog sporta. Koordinatorica projekta Ana Carević iz Udruge inicijativa za održivi rast je kazala: mi smo jedan od partnera ovog projekta i ujedno smo i jedan veliki dio sami tog projekta pripremali u suradnji sa ostalim partnerima. Naša udruga je 20 godina već u projektima, tako da smo prošli sve od onih predpristupnih pa sad do evo ovih sportskih projekata gdje nam se pružila prilika za ovu prekrasnu suradnju.